Fifi, voli vas sve. Fifi, ne zaboravi me. Fifi, prekrasan je dan. Fifi, koju volimo svi. Fifi, svi njeni prijatelji. Fifi, cijelo društvo sad je tu. Ona sije, ona sadi, to dobro znaju svi. To je Fifi, Fifi svijet. Diglijeva velika avantura. Zdravo, ja sam Fifi, ne zaboravi me. Dobrodošli u moj vrt. Čistila sam i sad sav svoj otpad iz vrta moram odvesti na hrpu za kompost. Evo nas. Ništa nije otpad u mom vrtu. Jednom će ovo otpalo lišće istrunuti i nastaće krasan kompost koji će hraniti moje biljke. Čujete li nekoga? Zvuči kao crvić Digli. Zdravo, Digli. Zdravo. Zar danas naš cvjetni vrt ne izgleda prekrasno? Ako ti tako kažeš, Fifi, ja ne mogu to reći ako nisam vidio. Što? Ti nikad nisi vidio vrt? Ne, ja volim svoju hrpu komposta, ali se jako umorim kad cijeli dan kopam uokolo po istom mjestu. Znam. A zašto te ne bi provela kroz naš vrt? Biće zabavno. Biće ti dobro u ovoj prikolici. Onda dogovoreno. Spreman, Digli? Spreman. Wow! Ovdje je malo neravno. Čvrsto se drži. Čime? Wow! Oh. Fifi! Fifi! Oh. Jesi li siguran da je ova raketa za puša sigurna, Bocko? Naravno da je sigurna, Spori. Ti želiš biti prvi svjetski leteći puš, zar ne? Ne baš. Ha, ma daj, Spori. Samo se sjeti svih ukusnih poslastica što će mi cvjetno društvo dati. Mislim, nama. Samo da te vide kako letiš. Sve što trebaš raditi je sjesti tamo, a ja ću onda skočiti tu. I onda... Vum! Vum? Zdravo, Vebi. Digli! Nisi li ti prilično daleko od svoje kuće? Da, Fifi me željelo provozati kroz vrt, a ja sam ispao iz move prikolice. Izgubio sam se. O, ne brini. Ja ću ti pokazati put. Dakle, idi ravno do tamo i skreni lijevo kod trećeg zvončića s desna. Onda nastavi ravno, skreni desno kod zelenog grma i to je mjesto gdje trebaš stići. Super, hvala. Digli, na drugu stranu, sjećaš se? Hoho, da. Što je to? To je Bockova parada leteći puš. Za cijenu jedne pite možete vidjeti letećeg puža. Hoćeš li ti ići, Fifi? Da, čim završim veliki obilazak vrta sa Diglijem. Drži se čvrsto, Digli! Bok! Bok! Jesi li vidjela Diglija? Ne. Valjda je Fifi ne zaboravi me? Zaboravila. Pa, kako će onda Spori letiti kad nema krila? Ne znam. Nadam se da neće sletjeti na moj dućan. A ovo je Popin dućan. Znamo to, Fifi. To objašnjavam Digliju, a ne vama. Digliju? Da, pokazujem mu cijeli vrt. Pa, gdje je on onda? O, Bumbo! Pa u ovoj
okolici, naravno. O, šašove peteljke! Izgubila sam ga! Okej, Spori. Vrijeme je za probni let. Možeš li ti ići umjesto mene? Spori. Zašto bi netko dao Pitu da vidi osu koja leti? Cijela poanta tvog leta je u tome što ti ne letiš. Jasno? Valjda je. Gledaj, samo zatvori oči. Nećeš ništa osjetiti. 3, 2, 1, pali! Bocko, to je bilo odlično, a ja nisam ništa osjetio. Ti si trebao poletjeti, a ne ja! Da. Što ćemo sad napraviti? Cvjetno društvo će uskoro doći, a mi imamo raketu za letećeg puža koji ne može lansirati puša. To je to, dakle. Moramo otkazati paradu. Ili ne moramo. Zdravo, Digli. Mogu li ti nekako pomoći? Zdravo, Bocko. Fifi mi je pokazivala vrt i sad sam se izgubio. Danas ti je sretan dan. Znam kako možeš vidjeti cijeli vrt i istovremeno naći Fifi. Hvala ti. Padobran i kacigu za glavu, molit ću. Puževi i crvi ne bi trebali letjeti. Naši puzavi stanovnici se trebaju držati zajedno ili se trebaju držati za nešto. Navalite! Navalite! Dođite i pogledajte paradu! Zauzmite svoja mjesta! A sad, imamo malih promjena u današnjem nastupu. Sad se parada zove Digli leteći crv! Tadam! Ej, zašto su svi ovdje? Samo te žele bodriti. Sad, samo sjednite i uživajte. Spori, što se dogodilo? Nisi li se trebao pripremati za letanje? Ne, ali Didli je. Bocko će ga staviti na raketu za puža. Idemo, Mo! Kreni! Spreman, Digli? Spreman. 3, 2, 1, ispaljivanje! Wow! Gledaj kako leti! Odito, idemo, pogledaj! Šarenih milijunčića! Idemo brzo svi! Pratimo tog crvića! Ja ću to uzeti, Bocko. Mislim da ne zaslužiš ništa nakon što si jednog Diglija tako prevario. Od šarenih mi prugica! Hej, Fifi! Mogu vidjeti svoju hrpu komposta odavde. Bravo, Digli! Moje pite! Moje pite! Znaš li ti, Fifi, da je vrt zbilja jako lijep, ali nije ni približno lijep kao moja hrpa komposta. Da, nigdje nije lijepo kao kod kuće, Digli. Bok! Vidimo se uskoro!